Bilbao, hibrid nove generacije za proizvodnju visokih prinosa suhog i vlažnog zrna kao i kvalitetne silaže. Bilbao ima visoku stabljiku i bujnu lisnu masu, koja osigurava odlične rezultate u proizvodnji kvalitetne silaže. Klip je fleksi tipa, lijep, završen, može porastom nadoknaditi nedostatak sklopa. Bilbao nije zahtjevan prema tipu tla, a ostvaruje stabilne i visoke prinose. Bilbao, stabilan i pouzdan.